Dragi prijatelji, 5. puta ovdje govorim i više nije lako. Nije lako ponavljati neke stvari koje treba ponavljati, ali od kojih ljudi okreću glavu. I kada se kaže da ne treba politizirati ovakve događaje, to zvuči dobro, ali nažalost ovo je bit politike. Ako se o ovome ne govori, to znači da se o zločinima šuti. Ovo je bit politike zato što je u ovome i onome što se ovdje događalo, i ne samo ovdje, bit odnosa među ljudima, između čovjeka, ljudi u društvu, zajednica u društvu, između dobra i zla i one banalnosti zla u svakom čovjeku koja čuči i vreba, a to je politika. Zato se bavimo politikom. Poslom i pozivom za koji vjerujemo da je pun sadržaja i smisla. Ja ću pročitati uvod Hrvatskog Ustava da bih neke stvari učinio u najboljoj namjeri jasnijima. Iskinuo možda i osjećaj krivnje, ali i frustracije sa nekih koji ne razumiju ili ne žele razumjeti. Izražavajući tisućljetnu nacionalnu samobitnost i državnu opstojnost hrvatskog naroda, potvrđenu slijedom ukupnog povijesnog zbivanja u različitim državnim oblicima, te održanjem i razvitkom državotvorne misli o povijesnom pravu hrvatskog naroda na punu državnu suverenost, što se očitovalo u uspostavi temelja državne suverenosti u razdoblju Drugog svjetskog rata u odlukama ZAVNOH-a izraženoj nasuprot proglašenju NDH '41. godine. Ako ovo nije jasno svakom Hrvatu i svakom građaninu Hrvatske, svakom političaru, onda neka se, molim lijepo, demokratskim sredstvima izvoli zalagati za nijekanje ovoga i za promjenu Hrvatskog Ustava i za unošenje u Hrvatski Ustav nezavisne države Hrvatske. Ali takvog junaka ja još čuo nisam i čekam da izađe i da kaže ako to zaista misli. A u međuvremenu ja ću reći i ponoviti ovo. Za mene je u Drugom svjetskom ratu postojala samo jedna hrvatska vojska. To su bili hrvatski partizani i partizani Hrvatske. Kada su moji preci u Dalmaciji '41. godine, dalmatinski Hrvati, išli u partizane, nisu znali ko je na čelu tog pokreta. Išli su kao patrioti i borci za slobodu, protiv porobljenja svoje dalmatinske i hrvatske braće, za zaštitu Srba nad kojima je provođen zulum. Imali su samo obične, najobičnije ljudske ideale. Hrvatska Lika, Banija, Kordun i narodi koji su tamo živjeli, i hrvatski Srbi, narodi Primorja, Gorskog Kotara, kasnije Istre, to je hrvatska vojska i na nju moramo i uvijek ćemo biti ponosni. I otvoreno govoriti o svemu onome što nije dobro, i o zločinima, i o ubojstvima nakon Bleiburga, ne na Bleiburgu, nakon Bleiburga, na Tezmom. Tamo je šačica razbojnika i ratnih zločinaca za sobom povela tisuće i tisuće mladih ljudi u uniformama. Ne žene uglavnom, muškarce, koji su bez suđenja ne na Bleiburgu ubijeni. Od toga nitko ne treba okretati glavu i o tome treba otvoreno govoriti. Međutim, Bleiburg je mjesto žala i komemoracije propasti nezavisne države Hrvatske, države koja nije bila država hrvatskog naroda i protiv koje je hrvatski narod i srpski narod u Hrvatskoj ustao jer nije mogao trpiti nepravdu. I kada Hannah Arendt, osoba koja mnogima možda ništa ne znači, osoba koja je pratila, filozof, židovka, koja je pratila suđenje Eichmannu početkom 60-ih u Jeruzalemu, govorila o banalnosti ljudskog zla, o tome kako naizgled obični ljudi, domaći ljudi, očevi, preko noći postaju zlotvori i ubojice, misleći pri tome na Eichmanna, pa i na ono što se dogodilo u njemačkoj narodu i u njemačkoj naciji tijekom Drugog svjetskog rata, onda ja mogu reći kao Hrvat da ja tu razinu banalnosti zla u hrvatskom narodu u Drugom svjetskom ratu nisam vidio. Bili su zločinci koji su došli iz inozemstva i koji su jednu povijesnu želju i težnju hrvatskog naroda tako brutalno zloupotrijebili i silovali, a s druge strane je bio hrvatski narod, Dalmatinci, Ličani, ljudi Banije, Kordunaši, Primorci, Boduli, Gorski Kotar, naši Gorani
I to 1941. godine. Mnogi od njih nisu čekali pad Italije jer nisu mogli trpjeti nepravdu i zlo. I samo to. I kada se govori o tome, kada političar kaže, kada javno odgovorna osoba koju je birao hrvatski politički narod kaže da je atmosfera na stadionu na kojem se skandiralo, odnosno urlalo za dom spremni, veličanstvena, onda je bolje da to prešuti. Ili da hladno i dostojanstveno ode sa tog stadiona. To nije veličanstvena atmosfera. To je tužna atmosfera. To je turobna atmosfera. Volim Hrvatsku i volim da pobjedi 10-0, ali ne na takav način. Ne po svaku cijenu. Ne država po svaku cijenu. Ova država, ova Hrvatska. Živio hrvatski antifašizam, živjela moderna i humana Hrvatska.